Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Ova poseta je dio planskih aktivnosti vlade i ključnih resora sa ciljem da na sjeveru ove nedelje u Bijelom polju razgovaramo o svim onim problemima koje nam stoje na putu brže i kvalitetnije valorizacije resursa koje imamo, kako bi se i u Bijelom polju na sjeveru živjelo bolje. Vidite da ovo nije bila uobičajena radna posjeta predsjednika vlade opštini, nego da je u ovom današnjem dolasku prethodile posjete potpredsjednika vlade i ministra poljoprivrede, ministarke ekonomije, ministra turizma i održivog razvoja, i danas smo u prisustvu predsjednika opštine Bijelo Polje, njegovi saradnika, analizirali rezultate te posjete i dogovorili se kako da radimo dalje. Dakle, u Bijelom polju su potencijali ozbiljni. Imamo ih ne samo u turizmu, kako ste i rekli, već u poljoprivredi, također i u daljem razvoju infrastrukture i naravno i u drugim oblastima kao što je energetika. Crnogorska vlada je u budžetu za 2017. godinu podijelila značajna sredstva kroz kapitalni budžet i za Bijelo polje i za cijel sjever. Mi ne želimo da iz Podgorice posmatramo da li će se i na koji način će se ta sredstva realizovati. Mi želimo da svakoga dana i svakoga mjeseca sve ono što smo opredijelili budžetom za sjever bude i potrošeno, jer je to onda najbolji način da građani prepoznaju rezultate i da kroz te rezultate dođu do novih prilika za sebe, za nova radna mjesta i za kvalitetni život. Dakle, vjerujem da će u 2017. godini biti i konkretnih rezultata i novih prilika za građane i stanovnike Bijelog polja. Kako gledate navode, odnosno napade dijela opozicije, konkretnije Demokrata i URE, na to da je sanacioni plan oštetio opštine na sjeveru? Pa to gledam ovako kao jedan stav neodgovornih političara i političara koji ne poštuju činjenice i podatke. Neodgovornih političara zbog toga što sjede u svojim domovima i u podgoričkim kafićima i odatle brinu o državi i građanima. Za razliku od njih, mi svakoga dana na konkretnim pitanjima i u ozbiljnim i teškim okolnostima se bavimo kako da to stanje promijenimo i unaprijedimo. I zbog toga smo danas u Bijelom polju. Jedna od njihovih informacija je da je ova vlada uradila sve da ošteti Bijelo polje, odnosno sjever. Želim da vam kažem da smo kapitalni budžet, koji je negdje oko 280 miliona eura, preko 200 miliona eura opredijelili baš za sjever. U različitim sektorima, u različitim oblastima. Samo, na primjer, za projekte u turizmu u ovoj godini od Kolašina, Mojkovca, Bijelog polja, Vaše Smiljače, Đalovića, Pećine, Rožaja, opredijelili više od 10 miliona eura. Naš agrobudžet, koji je na nivou 31,5 miliona eura, je 40% svog, da kažemo, portfolija opredijelio za sjever. I u mnogim drugim projektnim opredjeljenjima vlade, sjever je u centru pažnje. Dakle, to govore ljudi koji ne misle dobro ni državi, ne misle dobro i sjeveru, a ja sam ovdje baš na sjeveru da ono što smo opredijelili za sjever uložimo i valorizujemo kako bi se na sjeveru bolje živjelo. Dakle, zaista me te njihove priče ne dotiču, ali bih volio da to prepoznaju građani. Kao što sam rekao, iz svojih stanova i svojih udobnih stranačkih pozicija, ne ulazeći u parlament, bojkotujući institucije, a primajući plate koje mora da obezbedi ova vlada između 1.500 do 2.000 eura, kritikuju vladu za ono što ona radi svakog dana u teškim, da kažem, zaista teškim okolnostima.